Koncertom proslavljenog gitarista Srđana Bulata počeli su međunarodni 6. dani klasične gitare. Ovogodišnji je program najbogatiji dosad, 5 gitarističkih koncerata u Splitu i Solinu. U sklopu Dana klasične gitare, osim koncerata vrhunskih umjetnika, organizirana su i predavanja, predstavljanja hrvatskog glazbenog stvaralaštva za gitaru, seminari i radionice za mlade radi usavršavanja i postizanja izvrsnosti, te gostovanja vrhunskih umjetnika. Imamo međunarodne goste, talijanski Harmony Trio, koji će izvesti 2 koncerta, jedan u Splitu, drugi u Solinu. Podržavamo mlade hrvatske gitariste, pa će osim Srđana ove godine nastupiti i mladi trio Evocacion, kojeg čine zagrebački studenti gitare. I za kraj imamo renomirani zagrebački gitaristički kvartet, koji već djeluje duže od 25 godina i predstavit će se splitskoj publici programom Bersa i suvremenici.